Drage moje starčevičanke i starčevičanci, od danas, 3.11. napuštam Hrvatsku stranku prava dr. Ante Starčević iz čistog razloga ne želim da se dogodi raskol u stranci. Stranka ne ide onim putem koji sam ja mislila da će ići, a to je da stranka bude sredstvo da Hrvatskoj bude bolje i da dokažemo i pokažemo na hrvatskoj političkoj sceni da se politika može voditi pošteno. Meni su uvijek bili nacionalni interesi na prvome mjestu, ni stranka. Ponavljam, stranka je sredstvo, a ne cilj. Nažalost, na ovakav način hrvatski nacionalni interesi nisu se mogli štititi, a niti su se mogli voditi. Ponavljam, ne želim da radi mene dođe do raskola u stranci, a ne želim ni ostati u stranci ovakva kakva je. Ja mislim da je najbolje rješenje da napustim stranku, jer gdje god ja bila, ja ću se i dalje boriti za hrvatski narod i za nacionalne interese hrvatskog naroda. Bog i Hrvati.